Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Čast mi je biti kandidat za predsjednika Vlade u ime Mosta, slobodno mogu reći najbolje ekipe u Hrvatskom saboru, najaktivnije kluba, dakle, gdje smo dokazali ove 4 godine i kroz zakonske prijedloge, 34 zakonska prijedloga, kroz amandmane, kroz aktivnost u Hrvatskom saboru, ali ne samo u saboru, nego i na ulici smo se borili za interese građana. Sjetite se onog referenduma kada su nametali sulude mjere. Sad svi znamo i svi se slažemo da su bile sulude, kada smo branili slobode naših građana, izašli smo na ulice i prikupljali potpise, uspjeli, ali nas je zaustavio Ustavni sud. Oni koji ovih dana udaraju žestoko po Ustavnom sudu nisu ti dana ništa govorili, a ja podsjećam isto tako da ovaj saziv Ustavnog suda koji imamo sada, Most je cijelo vrijeme govorio da je stanje neodrživo, u ostalom jedini smo, iako smo tada bili dio Vlade, odbili glasovati za ove ustavne suce. Ne smatram, dakle, da sam kvalitetniji od mojih kolega koji stoje ovdje do mene, da pače, mislim da jedan dobar dio njih ima i veće kvalitete od mene, ali oni su me izabrali u ovom specifičnom trenutku. U trenutku u kojem je prvi korak kojeg je potrebno napraviti, to je obračunati se s korupcijom. Dokazali smo u ove 4 godine da imamo i hrabrosti, da imamo i odlučnosti, da imamo i znanja za taj obračun. Sjetite se svih velikih afera ove Vlade, upravo je Most sudjelovao u razotkrivanju tih afera. I na kraju želim poručiti samo ovo. Most je kroz cijelo ovo vrijeme bio na strani naroda, na strani građana, na tvojoj strani. I za vrijeme ove epidemije, i za vrijeme nametanja eura, kada smo upozoravali da nije pogodan trenutak, zbog čega je sada pala kupovna moć naših građana, jer su cijene rasle, inflacija je ogromna, mi smo upozoravali da nije dobar trenutak, isto tako bili smo na strani građana, na tvojoj strani u ovoj borbi protiv korupcije. Sada ćemo predstaviti naš program, na njemu je radila urednica našeg programa Marija Selak Raspudić, koja je bila najaktivnija zastupnica, prepoznata po najkvalitetnijim i najinovativnijim zakonskim prijedlozima i aktima u Hrvatskom saboru, od, dakle, pitanja i otvaranja pitanja umjetne inteligencije kojeg niko nije otvorio, do potpune reforme Hrvatskog sabora. Sjetimo se što je sve predsjednik Hrvatskog sabora radio, kako bi tu reformu onemogućio.